stari i neispravni automobili opasno su za sve sudionike u prometu. A ako vam je motorno vozilo glavno sredstvo za rad, onda morate biti posebno pažljivi. Upravo zato partneri programa Obrtnik i partner za sve su obrtnike pripremili posebnu ponudu. Prava prilika u ovo blagdansko vrijeme krije se u PSC Opel centrima Zagreb, Primorje i Dalmacija. U suradnji sa Zagrebačkom bankom, Croatia osiguranjem i Hrvatskim telekomom, svim obrtnicima na raspolaganju je najpovoljnija ponuda sezone. U Zagrebačkoj banci imate priliku ugovoriti posebne uvjete autokredita, kao i financijski leasing u Unicredit leasingu. Niže kamatne stope i dugi rok otplate uvelike olakšavaju vašu novu investiciju. Najpovoljniji uvjeti kasko osiguranja čekaju vas u Croatia osiguranju, koje uz kupnju vašeg novog Opela možete ugovoriti u svega par koraka. Prodajni predstavnici ove najstarije hrvatske osiguravajuće kuće čekaju vas i u PSC Opel centrima. Želite li mogućnost da u svakom trenutku imate kontrolu nad vašim voznim parkom? Rješenje vam nudi Hrvatski Telekom. Uz jednostavno i brzo ugrađivanje uređaja u automobil, cloud nadzor vozila pruža vam uvid u način korištenja i kretanje vašeg vozila. Novi Opelovi modeli po ovim posebnim akcijskim uvjetima na raspolaganju su vam diljem Hrvatske. Akcija traje do kraja godine, zato ne propustite ovu jedinstvenu priliku. Novi zakon o fiskalizaciji za vaš posao znači da morate imati stalni pristup internetu. Hrvatski Telekom kreirao je najbolje ponude na tržištu, usmjerene na potrebe obrta te malog i srednjeg poduzetništva. Hrvatski Telekom nudi cjelovito rješenje obveznicima fiskalizacije, što znači stalnu vezu prema serverima porezne uprave, blagajnički hardware, blagajnički softver, podrške i održavanje svega toga u cijeloj Hrvatskoj 24/7. Znate li da lokali koji svojim gostima pružaju besplatno surfanje i gledanje utakmica na Max TV-u osiguravaju i veće zarade? Hrvatski Telekom posebnu pažnju posvećuje ugostiteljima i njihovim gostima. U više od 1200 kafića diljem Hrvatske omogućili smo besplatno surfanje za sve goste putem hotspot usluge, a uz Max TV nogometne utakmice i brojne sportske sadržaje omogućavamo dodatnu zabavu za sve posjetitelje ovih lokala. Fiskalizacija zahtjeva stalan pristup internetu. Osigurajte ga na vrijeme. Više informacija o ponudi potražite na web stranicama Hrvatskog Telekoma. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Nove priče donosimo vam već sutra, a dotad posjetite našu Facebook stranicu i upoznajte nas sa svojim poslovnim uspjesima. Srdačan pozdrav!